Dobar dan. Obok teno, si spremna? Jesi spremna sa mene? Imaćeš 5 pitanja. Za svako pitanje imaš 4 sekunde da odgovoriš. Ako pogodiš na kraju temu ove epizode, dobivaš dodatna 3 boda. Koji hrvatski influencer ima najviše pratitelja na TikToku? Mirta. Prvi bod. Kako se zove popularna igrica u kojoj igrači istražuju 3D svijet? Minecraft. Bravo. Na Jumbosovom TikToku čiji video ima najviše pregleda trenutno? Možda samo Petra. Svaka čast. Koja je najčešća riječ koja se ponavlja u Nućijevim pjesmama? Bebo. Koje je pravo ime Breskvice? Ali imam vremena. 4 boda su tu. Možeš naslutiti koja je tema ove epizode. Gen Z, bravo. Niko me neće pobijediti u ovom serijalu. Bravo, tamo.